Can I follow? I ask you. Dobar dan. Why not always? Radi mikrofon, radi. Aha, dobro. Super. Hvala svima na čestitkama, na pljesku, na podršci. I to je stvarno nešto što smo dugo čekali u Hrvatskoj. Svi smo onako slušali predavanja. Ja se zahvaljujem prije svega direktoru, iako moja druga tema, ali moram malo o ovom Sherman bonusu. Zahvaljujem se direktoru što je prošle godine pozvao gospođu Draganu Janović, soaring menadžericu iz Srbije, koja je držala tu temu, Sherman bonus i kako ga osvojiti. I zapravo je sve vrlo jednostavno. Sve počinje u glavi. Sve počinje sa našom mišlju. A onda sam se ja sjetila da sam se ja sa Draganom i njenim čekom od 12.000 eura slikala još 2 godine ranije. Pa je ta vizija pred očima s tih 12.000 eura, ako bude 120, još i bolje. Vjerojatno se baš i dobro i ne vide nule tamo na slici. Moja tema preporuka proizvoda. Da li je ovdje neko došao zbog proizvoda? Danas? Nije. Svi ste došli zbog novaca, je li tako? Onda neću ni pričati o proizvodima. Zapravo su proizvodi jedini koji nisu upitni u Foreveru. Oni su sasvim sigurno vrhunske kvalitete i nemaju uopće konkurenciju. Se slažete s time? Evo, super. Onda smo se vrlo jednostavno složili. Međutim, uvijek dolazimo na ono kako ih preporučiti, a kome ih preporučiti, a kako, a kome, a doktora, a sponzora, a tako dalje. Imate takve upite? Imate. Ono što je super u Foreveru, to je što imamo jako puno proizvoda. Pa oni koji su na početku neka ne pričaju o svim proizvodima. Neka ne preporučuju sve proizvode. To je moj savjet. Imate proizvode za imunitet, za održavanje zdravlja, regulaciju tjelesne težine, za sportaše, za njegu tijela, kozmetiku. Pa odaberite ono što se vama najviše sviđa. Ono što je najbitnije, morate govoriti samo istinu. Nikad nemojte obećavati ono u što niste sigurni. Ali ono što sasvim sigurno možete obećati sa Foreverovim proizvodima, da će svi imati rezultate. Hoće li im se popraviti zdravlje? Hoće. Hoće li ozdraviti? Ne znamo. Sve zavisi od njihovog organizma, zavisi od njihovog stanja, zavisi od toga koliko će oni energije uložiti u svoje zdravlje. Koliko hrane. Ono što je sigurno još neupitno, to je da Forever brine da uvijek ima proizvode bez konkurencije. Ono što će vama sigurno predstavljati problem, to ljudima i objasniti. Ali ako ste početnik, ako ne znate još dovoljno o proizvodima, vjerujte, ja sam na početku štrebala njihove sastave. Znala sam njihova djelovanja, kopala po nus pojavama da ne bi, ne daj Bože, pogriješila. Ali ono što je najbitnije je da dođete na edukacije, da čujete, da zapišete tko je držao predavanje o omegi, tko je držao predavanje o nutrakjutenu, tko je držao o propolisu i da znate reći: čuj, glej, čini mi se da sam baš to čula na tom i tom predavanju. Daj mi objasni još malo bolje tvoj problem, pa ću se raspitati kod te i te osobe. Upotrijebite imena. Upotrijebite slobodno moje ime. Ako neko ima psorijazu, recite: Manda Korenić je rekla da djeluje, da drži pod kontrolom 99%. Dakle, naravno, nećete upotrebljavati imena ako vam netko nije dao dozvolu, ali 99% ljudi u ovoj sali će vam dati dozvolu da upotrebite njihovo ime. Se slažete? Ima li netko u sali tko nema sponzora ovdje?
ko nema ovdje sponzora. Na to mislim i višeg sponzora i tako dalje. Sponzor nije taj koji će za vas... da čujem. Dobro, ali na svu sreću to je doktor, pa on neće morati nikog pitati za savjet. Imam još jedno pitanje. Da li vi znate da su naši proizvodi, govorimo o dodacima prehrani, mislim da kozmetika uopće nije upitna, to svi koristimo, svi znamo. Aloe je nešto najbolje što može djelovati na kožu i to je nešto nezamjenjivo u kozmetičkom proizvodu da da vrhunski rezultat. Jel tako? Se slažete? Potiče obnavljanje kože, sve se brže regenerira, hidratizira, prodire kroz sve slojeve, bla, bla, bla. To sve možete pročitati. Jel tako? Ima neko ko se ne koristi YouTube-om. Svi se koristite. Ajme, kako je to dobro danas. Prije 13 godina nisam znala ni što je to. Je li to uopće postojalo? Nije. Znate sad, svaki proizvod za koji želite znati detalje, utipkate i na YouTube-u ćete imati barem 10, 15, 20 predavanja na različitim jezicima, pa jedan ćete sigurno razumjeti. Tako da za proizvode se uopće ne morate brinuti. Morate se brinuti za ljude i naravno morate se brinuti za ono što vi mislite. Ako ne koristite proizvode, imat ćete sva ona pitanja koja je Sonja imala tamo na spisku. Je li to baš tako? Da li je to baš istina? Pa imat ćete onda nije li to možda preskupo? Pa ko zna da li to ljudi uopće hoće? Svaku vašu misao poslaćete prema ljudima kojima trebate prenijeti sasvim drugu misao. Prema tome posao započinje u glavi, u vašim mislima. Dobro pazite što mislite. Dobro razmislite, ispred ogledala stanite i vidite što mislite. Ako vam misao nije pozitivna, ako vam energija nije pozitivna, pa isto to će vam se odbiti sa druge strane. Bože, srušit ću ovu film. Kako ste svi ozbiljni, a ja ne znam pričat viceve. Da vidim šta sam tu svašta napisala. Pitala me Vaska da li mogu do četvrtka poslati PowerPoint prezentaciju, nije bilo šanse. Naime, ja već 13 godina obećajem da će mi forever biti glavni posao, ispalo je da je još uvijek sporedni. Obećajem i dalje da će postati glavni. Kad ste vi isprobali proizvode, kad ste se njima oduševili, kad ste se vi napunili entuzijazmom, pa nema tog proizvoda kojeg nećete moći prodati. Ima li nešto uopće što se da prodati, a da niste vi time oduševljeni? Ja ne znam. I u mom drugom poslu nijedan tretman sigurno neću prodati ako nisam oduševljena njegovim rezultatima. Nema šanse. Ima li koja frizerka koja će ubijediti mene da me ošiša, a da ona nije oduševljena s time kako ona šiša? Nema. Isto je tako u svakom poslu. Dakle, morate se oduševiti barem s 3 proizvoda. Ne morate sa svih 300, 200, koliko ih ima uopće. Ko bi ih prebrojao? Imate jako puno mogućnosti. Odaberite nekoliko proizvoda. I naravno, ono što je još najbitnije, zapamtite i zapišite ovu rečenicu. Ljudi ne kupuju proizvode. Ljudi kupuju rješenje problema. Dakle, saznajte što je tim ljudima problem. Naravno da bi mi svakako trebali više slušati nego pričati, da bi uopće mogli čovjeku ponuditi rješenje. Vrlo često mi imamo predodžbu da je nekome problem zdravstveni, ali ispadne na kraju da on kupi samo šminku. Dakle, svako ima svoje prioritete.
I što se više potrudimo i što više vremena posvetimo tome da saznamo šta taj čovjek želi, to ćemo lakše preporučiti upravo ono što njega zanima. Ono što svakako još moram spomenuti, to su edukacije. Ovakva svaka edukacija, svaki start program mene podsjeti da ja još imam jako puno za naučiti. Ako ne, neke stvari sam čula i znam, ali ne primjenjujem. Tako? Dokle god ne primjenjujete nešto, znači da ne znate dobro. Na kraju krajeva sve mi počinjemo raditi, prije svega se obraćam početnicima, da se ne prestraše, da moraju znati sve ono što Sonja zna, da moraju znati ono što doktor zna. Sve stvari u životu počinjemo raditi dok još uvijek to ne znamo raditi, jel tako? Jesmo li počeli hodati onda kad smo naučili hodati? Nismo. Počeli smo hodati dok još nismo znali hodati, jel tako? Počeli smo pričati dok još nismo znali pričati. Počeli smo pisati dok još nismo znali pisati. Pa tako isto i sa ovim poslom. Ovo je idealan posao koji možete učiti, raditi, zarađivati. I dostići rezultate bez limita. Ne postoji nijedan fakultet koji ćete završiti i onda će vam još paralelno, možda netko i dobije stipendiju, ali to vjerojatno nije koliko može u Foreveru zaraditi. A kad završi fakultet, znači postane menadžer, onda sasvim sigurno ima posao, ima tržište, ima suradnike, je li tako? Ne postoji ni jedna druga prilika. Imamo i naše liječnike, gdje vidjela sam doktora Tomljenovića, gdje ste nam. Evo, imamo ovdje jednoga, doktorica Ljuba Rauški je druga, koji nam daju preporuke, odnosno onda kad smo u nedoumici, kad su u pitanju bolesni ljudi s ozbiljnim dijagnozama, ako niste sigurni, ako ne zna vaš sponzor, a vjerojatno zna, jer sve su to ljudi sa dugogodišnjim iskustvom, uvijek imate onaj Joker zovi, se tako nekad u nekom kvizu zvao, nazovete liječnika i naravno pripremite se, nemojte ga zvati, znate, rekao mi je ovo ili ono. Saznajte točno dijagnozu, saznajte koliko čovjek ima godina, koliko dugo boluje od neke bolesti, saznajte njegove nalaze i onda nazovite liječnika i pitajte za savjet. I sigurno ćete ga dobiti. Što se tiče popravljanja zdravstvenog stanja, s obzirom da sam rekla da su naši proizvodi hrana i to funkcionalna hrana, zdrava hrana, tu vam ne treba doktor. Zovete li uopće doktora doma kad spremate ručak? Ko zove doktora? Doktore, koliko mogu staviti riže, koliko mogu staviti ribe, koliko mogu staviti povrća, koliko mogu staviti voća u mom tanjuru? Nitko ne zove doktora, je li tako? Pa zato vam ne treba doktor da bi popili čašu 2-3 gela. Je tako, doktori? Je. Evo, što se tiče proizvoda, mislim da tu uopće ne biste trebali imati nikakvih problema. Što se tiče ostalog dijela posla, ja vam toplo preporučam edukacija, edukacija, edukacija. Svaka edukacija će vam dati rezultat. Moj Chairman bonus je rezultat puno uzastopnih edukacija. Od Go Diamond seminara u Antaliji do svih Diamond seminara u Budimpešti koji su se održali u zadnje 2 godine, do svih dana uspješnosti u regiji na koje god sam mogla stići, bio to Beograd, bila to Bijeljina, bila to Ljubljana, bio Zagreb ili Opatija. Dakle, morate učiti. To je ona jedina loša vijest koju sam imala za podijeliti sa vama. Puno uspjeha u radu i hrabro naprijed. Waiting for you, you're my river running